Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Lijep pozdrav svima, ja sam Uršula Tolj. Kad se probudite ili prije nego što odete leći, kliknite obavezno Svijet ljepote. Bog Sandra, kako si? Lijep je dan, dobro sam, u lijepom sam društvu, prema tome sve super. Ja sam u lijepom društvu i hvala ti što si s nama. Nego hoću te pitati, često te možemo vidjeti po medijima, doznajemo kako si postala kuma jednog zagrebačkog salona za uljepšavanje, postala si zaštitno lice za jednu kampanju. Molim te mi otkri svoju tajnu, diva si, pa kako je biti Sandra Bagarić? Koliko teško je biti Sandra Bagarić? Nisam ja prima dona, nego prima doma, dakle prima doma, prva doma, prva za šporetom, prva sa djecom. Jednostavno, kao i sve ostale žene, obavljam sve svoje kućanske poslove, bavim se djecom, organizacijom vrtića, škole, nabavkama, u međuvremenu brza transformacija, tuširanje i večernje haljine koje izgledaju glamurozno, pa eto možda me ljudi doživljavaju kao nekoga ko doma ima 5 babysitterica, 5 bedinerica, ali vrlo sam brza, mogu reći da sam i organizirana, imam dobru logistiku, pa evo za sad sve nekako štima, mada zna se desiti da znam pucat po šavovima. Kako uspijevaš poslovno i obiteljsko, znači uskladiti, kako stigneš sve to napraviti? Koja je tvoja tajna? Dobar suprug, dobra svekrva. Hvala mojoj svekrvi što mi je odgojila tako dobrog muža. Evo. A dobra sam i ja snaha, mislim sad. Ruku na srce. No, ti si nama tu zbog naravno jednog lijepog dana. Mi te naravno želimo ugostiti i uljepšati ti ovaj dan do kraja. Reci mi, kad si zadnji puta bila u šopingu nekako, mi nešto sebi priuštila? Danas. Danas. Onda danas imam još jedno iznenađenje za tebe. Dakle, to su koverte, ja te molim da izučeš jednu. Mogu sve uzeti. Ma možeš i sve, ali idemo za početak samo jednu. 3, da vidimo što. Da vidimo, baš me zanima što si dobila. Zlatar na križek. Pa Sandra, mi onda idemo po nakit. Merlinka je jako dobro rekla da žene sve vole nakit, dijamantice. Ajmo da vidimo. Nepogrešivo. Idemo. Ajmo mi po nakit. Evo Sandra, došli smo u Zlatarnu križek. Naime, rekla si da voliš nakit, da obožavaš se kititi, obožavaš transformirati nakitom. Zanima me, da li je istina da već sada skupljaš nakit za svoje snahe? Da reci mi, da li je to istina? To sam izjavila u jednom intervju. Ja jako volim nakit. Sama si kupujem nakit. U principu ono što me interesira si sama kupim. Mužu znam upirat prstom i treptati. Imam par finih primjeraka, skupljam i malo bolju bižuteriju. Naravno, kao osoba sa scene zaista se volim transformirati. Imam faze kad se jako kitim, kad sam si šarena, imam faze kad sam jako pročišćena, ali u principu volim decentni nakit. Da. Ovisi o raspoloženju. Skupi. Onda smo na pravom mjestu. Ja vjerujem da ćeš ovdje naći sigurno nešto za sebe. Već sam ja škicnula. Da. Ajde, baš me zanima što si. Kako nakit preferiraš? Pa dijamantići, mali kamenčići, skromno za sada, honorari, nismo na zapadu, nismo u Americi, ali volim bijelo zlato, pa imam faze i žutog zlata, imam i par komadića sa crvenim, volim sve, volim samo da je fino, da je lijepa izrada, da je onako profinjen, rafiniran damski nakit. Ne volim predimenzionirane stvari, mada imam i napada u ove male, moderne u stvari nakite koji su onako kao mala skulpturalna dijela. Gospodin Križek, evo sada smo upravo čuli što Sandra voli, što preferira, pa što biste vi jednoj ovako lijepoj mladoj dami predložili od ovog nakita? Ja bih predložio jednu ogrlicu iz kolekcije tradicionalnog dubrovačkog nakita kojeg odiše municioznost izrade, lakoća i užitak nošenja. Evo, predlažemo ovu ogrlicu od 20 kolarina, znači to je sve ručni rad. Ove stjenke su rađene od debljine zlata 800 milimetara. Evo da vidimo kako bi to vama bilo ko vrata.
Mislim da sada moj komentar uopće nije potreban, da ogrlica zaista govori, prema tome riječi prestaju, jedne naušnice bi pasale, je li tako? Evo, u istom stilu, toliko su lagane da uopće... Zaista su lagane. Da, vjerojatno nemate osjećaj da imate zaista su lagane. rinčice na uhu. Evo gospodin Križek, dok ste vi istraživali i govorili o dubrovačkom nakitu, meni ovdje za oko ipak zapalo nešto drugo. Pa vas molim evo da mi pomognete. Što je ovo tu? Ovo je kolekcija jedne mlade zagrebačke arhitektice koja izrađuje skulpture za nošenje, gdje se igra sa srebrnom žicom u raznim oblicima. Dobro izgleda, stvarno. Probaj ovu, da vidimo. Uvijek kako samo uplovi u ruku. Sandra, odabrala si prekrasnu ogrlicu i nisi pogriješila. Evo, meni se jako sviđa. Znam da nisam tradicija i tradicija, ona ne zastarijeva, dobija uvijek na kvaliteti i na vrijednosti, zaista je prekrasna. Jasno. Uz nakit dobivate i naš DVD koji smo napravili, koji priča priču o Dubrovniku, koji priča priču o dubrovačkoj povijesti, povijesti Dubrovačke republike, vremenima kad je taj nakit nastao i prikazano je kako je taj nakit rađen, da se vidi da se to radi u Hrvatskoj, ne negdje u Kini. I evo, ponosimo se i sa nakitom i sa ovim DVD-om, napravili smo krasan posao. Hvala vam velika. Hvala i vama. Hvala vama. Evo, Sandra je odabrala, kao što smo rekli, sve za sebe, a vi dalje, dragi gledatelji, ostanite uz Lifestyle TV.